Molitveno-karizmatska obnova održana je u crkvi Presvetog Trojstva u Novom Travniku u Bosni i Hercegovini. Moto ovogodišnjeg susreta bio je "Radujemo se, radost naša da bude potpuna". Danas smo u Novom Travniku, župa Presvetog Trojstva. Pozvali smo sve karizmatske pokrete iz Bosne i Hercegovine da zajedno slavimo, da obnovimo svoj identitet i da shvatimo upravo naše poslanje nove evangelizacije, baš se poklopilo da je to uoči misijske nedelje koja na svoj način daje svima nam kršćanima poticaj na misijsko poslanje. I ovo danas okupljanje karizmatskih pokreta u Novom Travniku jeste zapravo ohrabrenje da prihvatimo to svjedočenje za Isusa i navještanje Isusa. Tom prigodom sam izdao odobrenje statuta na ovim područjima da oni mogu djelovati i da na neki način zakonito ostvaruju svoje poslanje. Molitveno-karizmatski susret okupio je 17 zajednica iz cijele Bosne i Hercegovine. Kardinal Vinko Puljić nakon svete mise uručio je katoličkom karizmatskom pokretu potpisani statut kao priznanje za rad pokreta. Evo, danas je upravo bio susret Boga i čovjeka kroz slavljenje, kroz molitvu, kroz zazive, kroz svjedočenja, iskustva i sve ono što smo vidjeli na koncu, evo, okupljeni oko euharistijskog stola zajedno sa našim kardinalom Vinkom Puljićem, biskupom Semrenom, pomoćnim banjalučkim biskupom, tolikim svećenicima, tolikim vjernim pukom, što reći nego uistinu zagrljaj neba. Sve prisutne karizmatske zajednice dale su prisegu da će nastaviti obnavljati i sebe i druge, crkvu iznutra i izvana, jer smo pozvani navještati Isusa Krista svim narodima. Predavanje na molitvenom susretu u Novom Travniku imao je i pomoćni banjalučki biskup monsignor Marko Semren. Govorio je o karizmatskom pokretu i obnovi u duhu katoličke crkve. Što ljudi doživljavaju na karizmatskim susretima i kako se tamo osjećaju? Većina onih koji se uključuju u karizmatski pokret doživljavaju na uvjerljiv i osoban način ljubav Božju i u isto vrijeme osjećaju se odgovornima da tu ljubav svjedoče drugima i oduševljavaju ih za Boga. U crkvi Presvetog Trojstva u Novom Travniku osjetilo se posebno ozračje. Ovo okupljanje je novo buđenje duhovnih snaga za očuvanje kršćanskog optimizma i pouzdanja u Boga, kako je kazao kardinal Vinko Puljić.